Meglić, kondicioni trener prve ekipe Rijeke i bivši košarkaš iz košarkaške obitelji, moramo reći, tvoj tata Aramis je igrao sa Draženom. Da li se sjećaš nekih priči kad si bio mali, kad je tvoj tata još bio aktivan? Pa imao sam sreću da sam odrastao u familiji u kojoj sam imao koga pitat što se tiče i Dražena i Kupuća i svih velikih košarkaša i sportaša. Hvala Bogu, bilo ih je i od Olimpijade 92. do prijašnjih priča iz Jugo lige. Hvala Bogu, odrasli smo svi u tom vremenu. Nismo imali, hvala, mislim, sreću da vidimo Dražena uživo, ali smo imali sreću da odrastamo uz takvu ikonu hrvatskog sporta i evropskog, ne samo košarke. I mislim da je on bio i vodilja sa nekakvim radnim navikama i radnom etikom koja bi trebala biti svima putokaz i nogometašima i košarkašima u bilo kojem sportu, da veliki trud i rad i naporni i fokusirani trening, mislim da možemo svi po nešto postići, nevezano za sport, ne sport, trebao biti svima ona nekakva zvijezda vodilja.